Na Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima nacizma, fašizma i komunizma u Zagvozdu je dostojno sahranjeno 30 žrtava strašnog partizanskog zločina. Ekshumirali smo ukupno 30 posmrtnih ostataka. Kroz suvremenu metodologiju DNA analize uspjeli smo uspješno dobiti 10 identiteta koje ćemo danas nakon ovog pokopa predati njihovim obiteljima da u krugu svojih obitelji i svojih srca i misli dostojno sahrane ove posmrtne ostatke. Nakon godina traženja i čekanja, obitelji sada dostojno mogu zapaliti svijeće i položiti cvijeće na njihovim grobovima. Nečije opravdanje za ovaj strašan zločin bio je: oni su ustaše, prijetnja narodu. Moralo se naći opravdanje. Istina je jedina da su bili trgovci, zidari, težaci, očevi i nečiji trn u oku. Jedan od njih, 30, ovdje je moj djed Ivan Škeva, zidar, otac šestero djece. Svi oni nisu osuđeni pa ubijeni. Oni su prvo ubijeni u studenom 44. a osuđeni u siječnju 45. kao ubojice, izdajice, neprijatelji narodno-oslobodilačke borbe. Oduzeta im je sva imovina, obitelji ostale gladne i progonjene. U ovih 78 godina oni žive u srcima svojih voljenih, koji ih nikad nisu odustali od njih. Žrtve su pronađene na tri lokacije, Jerkuša, Mavića ograda i Sudišće kod Bora. Moguće je da se među 20 neidentificiranih žrtava nalaze neki od ljudi iz područja Imotskog, Vrgorca i Makarske. Zagvozdi zagvoženi skupa sa rodbinom, u ono vrijeme kriomice su ih obilazili, nad njima Boga molili, svijeće donosili i svijeće palili. Uspostavom nove i suverene Republike Hrvatske, čije temelje su i oni izgradili, općina Zagvozd u suradnji sa Ministarstvom hrvatskih branitelja i s rodbinom ubijenih pokrenula postupak ekshumacije. Smatramo da svaka žrtva, pa tako i svaka ova, zaslužuje dostojanstven posljednji ispraćaj po našim narodnim katoličkim crkvenim običajima. Ubijeni su okrutno i mučki, neki od njih bili su tek mladići. Većinom mlađe i srednje životne dobi, između 20 i 45 godina starosti, a samo 3 osobe iznad 45. 5 osoba bilo je mlađih od 20 godina. Gotovo sva tijela imala su traume lubanje, a za mnoge se moglo dokazati da se radi o strijelnim ranama. Postoji niz strijelnih rana na drugim dijelovima tijela, iz čega se s velikom vjerojatnošću može zaključiti da su žrtve strijeljane, a žrtve Jerkuše su imale ruke vezane žicom. Misu i pokop žrtava predvodio je u ime splitsko-makarskog nadbiskupa Dražena Kutleše generalni vikar splitsko-makarske nadbiskupije don Franjo Frankopan Velić.